išla Dunja žito žeti, zaboravi se ponijeti. Išla Dunja žito žeti, zaboravi se ponijeti. Hej Dunja, Dunja, Dunja ja, Dunjo jagodo moja. Hej Dunja, Dunja, Dunja ja, Dunjo jagodo moja. Njoj prilazi mlado momče koje ljubi to djevojče. Njoj prilazi mlado momče koje ljubi to djevojče. Hej Dunja, Dunja, Dunja ja, Dunjo jagodo moja. Hej Dunja, Dunja, Dunja ja, Dunjo jagodo moja. Dunja nije niš radila, već sa Bogom se ljubila. Dunja nije niš radila, već sa Bogom se ljubila. Hej Dunja, Dunja, Dunja ja, Dunjo jagodo moja. Hej Dunja, Dunja, Dunja ja, Dunjo jagodo moja. Evo, večeras pripremamo 14. Aloperija, a to je, nagodinu imamo 15. jubilarno, mislimo da će biti nagodinu još i bolje i više posjećeniji i da ćemo bolje to odraditi. Radi se o tradiciji? Radi se o tradiciji, da, koja je već, evo, 14 godina, mada je to bilo još od prije, ali evo, sad smo mi to uspjeli da ponovimo, obnovimo i evo, to nam je zadatak. Moju unuku iz Petrinje, Hanu. Pa je, opet ide dobro. Tako brat, bar da se stariji. Muskuli. Drago mi je da vas mogu pozdraviti kao načelnica općine Majur i zaželiti vam dobrodošlicu u Majuru, da se dobro zabavite i provedete večeras. Htjela bi se zahvaliti svima onima koji čuvaju tradiciju našeg kraja, ženama iz Majura, iz udruge Hrvatska žena Majur, iz kulturnog umjetničkog društva Sloga Majur, koji sve ovo organiziraju. Evo, malo prije smo se pokušali prisjetiti kad je zadnji put bilo čijalo, nažalost imali smo i potres i koronu, tako da izgleda prije 4 godine, 2020. prije svih tih loših stvari, ali evo tradicija se nastavlja, pa u takvom dobrom veselju neka ide i dalje. I htjela bi se zahvaliti direktorici turističke zajednice Banovina Pounje koja je pomogla da sve ovo organiziramo na najbolji način. Svima vama domaći već znate kako ovo ide. Dragi gosti, dobro se zabavite i dođite nam i iduće godine. Hvala. Izraditi perine i jastuke za miraz pa nije baš bilo komplicirano. Samo treba odvojiti uz pjesmu i razgovor paperje od rožnatog dijela. Ima toga puno, ali tko se ne voli družiti. Ni kredite, nemojte dizati, nešto ću vam ja sada odati, neka mi se smaka. Evo, čim sam tražila veći mladi čovjek, pa dalje. Ovako, našoj Karmen prevelika hvala, slobodno je vrijeme nama dala. Zato sada slobodna ću biti i pred njome problem izložiti. Možda će nam u tome pomoći, pa će bolji dani nama doći. Naše žene tužne su vam jako, jer nam folklor ne ide baš lako. Trebali bi svirača imati koji mogu dobro udarati, a mi žene oslobodi Bože, da ćemo im baš po koja
može. Možemo i kod nas udomiti kako ćemo sviranje riješiti. Čija je kod nas tradicija, Karmen nam je gošća najmilija. I na kraju lijepi pozdrav svima, koliko vas u toj sali ima. Još bi mogla brljati do dana, pozdravlja vas Vanda Zaljevana. Čijalo, tradicionalna manifestacija na početku svake godine. Vjerujemo da nas nevolje poput pandemije i potresa neće uskoro ponovo zadesiti i kako ćemo iduće godine proslaviti i jubilarno 15. čijalo. Kulturno-umjetničko društvo Sloga Majur otvara folklorni dio našeg večernjeg programa. Izvolite. Hvala lijepa Kulturno-umjetničkom društvu Sloga Majur, našim domaćinima. Predsjednica društva je Tihana Gavrić, zamjenica je Višnja Babić. Pozdravimo još jednom naše domaćine. Dobro nam došli, Bobovčani. Seljački
U duhu izvornosti njeguju tradicionalni način pjevanja Sunjske Posavine na bajs. Mala vrata ostavljena, mala vrata ostavljena, oj devojko dušo moja, oj devojko dušo moj. Tuda mara vodu nosi, tuda mara vodu nosi, oj devojko dušo moja, oj devojko dušo moj. Kulturno-umjetničko društvo Sloga Majur, udruga Hrvatska žena Majur, gospođa Višnja Babić će mi se pridružiti, predsjednica Hrvatske žene i dopredsjednica Kulturno-umjetničkog društva Sloga, kako bismo zahvalili onima koji su se odazvali pozivu organizatora. Pa pozivamo predsjednika.